Ćao ljudi, Rus ovdje i dobrodošli u moj novi video. Kao što možete vidjeti po naslovu klipa, danas igramo Find the Button ili ti vam pronađite dugme koje je sakriveno u ovim levelima ili ti vam mapama. Obavezno bacite like, subscribeajte se na kanal ako želite još ovakvih zanimljivih videa, a mi ajmo da krećemo sa ovom igrom. Znači ovako, welcome to my Find the Button map. Ok, hvala. Ovo je malo glasno, da mi malo to smanjimo. Evo ovako. Info box and stuff. Ovdje ima dosta da se čita, mi to nećemo da čitamo jer smo pametni naravno. Easiest, ok, znači mi samo da kliknemo, ne, mi smo stali ovdje, aha, treba ovdje otići. Level 1 Green Forest, znači zelena šuma. Sada ovdje trebamo da nađemo to dugme koje je sakriveno u ovoj šumi. Boga pita gdje je to sada sakriveno jer je šuma ogromna, ali nema veze, ima da nađemo. Ovdje nije. Jel se može penjati po drvećima? Ja mislim da može. Da vidimo ovdje, ima ovdje neka rupa. Da nije ovdje negdje. Nije. Ima i... A ne može biti iza cvijeća. Može, kako ne može? Da, jesam glup, ne može baš da bude dugme da bude na ovim lišćima zato što ne može da se stavi, ali ajde, ja sam glup ko kurac pa i ne razumijem se baš. A ne znam šta pričam više. Hoću da baš nekako se fokusiram da nađem to dugme, ali preteško je da se nađe. Gdje je dugme bre? Da nije ovdje negdje, ma nije. Mi smo se samo vratili. Da nije na drvetu negdje. Ovdje nije, ovdje nije. Ovdje nije. Green Forest, dobro. Aha, labre, ovo je tek prvi nivo i ne možemo da nađemo, zamislite, tek onda nivo 10 ili 20. Gdje je dugme? Jesam ja toliko čorav ili stvarno ne mogu da nađem dugme? Da nije ovdje negdje. Kako da se popnem ja gore? Ne, samo malo šta? Ja imam osjećaj da se okrećem samo oko jedne ose i da ne mogu da nađem. Ali opet ne znam. Dobro. Ok, šta je ovdje? Trava. A nisu džaba ovdje postavljene rupe. Ali i dalje ne mogu da nađem dugme. Samo malo. U rupi nije. Nije. Na drvetu negdje onda. Ovdje smo pretražili, ovdje smo također bili. Ovdje nema. Ni ovdje, možda ovdje nema. Halo bre, pa gdje je dugme? Ja sam ljudi stvarno čorav, ne znam gdje je dugme, ne mogu da ga nađem. Svo vrijeme ga tražim, nemoguće. A jel drveno dugme, ne znam. Ako je drveno, onda je kamuflirano sa ovim ostalim drvećima. Ovdje nema, ovo ne možemo da čupamo travu. Da nije negdje ovdje blizu. Ma nije. Ovo je level 1 i ne možemo da nađemo. Da li je realno da sam ja toliko glup? Ovdje, aha. A nije. Ja mislio dugme. Aha. Ovdje nema. Nema. Na podu nigdje nema. To znači ovdje nigdje nema. Ovdje također nema. Nema. Halo bre, pa gdje je dugme? A možda je u ovoj ovdje rupi negdje? Ma nije. Ja ne mogu da nađem dugme. 10 years later. Da nije negdje ovdje na zidu. Ima i tog. Dobro sam to primetio. Ali opet ne bi rekao da ima ovdje negdje. Na zidu baš. Ovdje nema, a molim, nema. Nema,
Ja stvarno ne razumijem gdje je dugme. Sve sam pomislio da je ovdje negdje, ali nije. I opet ne mogu na zidu da nađem. Evo ga, dugme, ja sam rekao da je negdje na zidu. Eto ga. Level 1 gotov. Sad ima level 2, kaže Nether Fortress, okej. Da vidimo. Ovdje ako spadnemo više ne možemo da izađemo. Tako da nećemo tu. Previše je glasno. Mislim ovako da je dovoljno da ja pojačam da se čuje. Nemoj samo u lavu da padne, da se ne bi zapalio da umrem. Da nije ovdje negdje. Nije. Tako. Malo ovdje negdje dugme. Nema. A dole ne može da se padne unutra. Okej, ovdje isto nema dugme. Ne može da se vidi nikako. Samo malo. Nije tu. Gdje bi moglo biti dugme? Aha. Da nije tu. Nije. Samo malo, pa šta je ovo? Da nije možda negdje u lavi? Nije ni u lavi. Sad je malo, a evo ga. Našli smo. Level 3. The hut, okej. Opet ovo. A daj bre. U kući da nije. Velika kuća. Ako vam se sviđa nešto ovako sa Minecraftom kad se snima neki gameplay, da li želite da snimam sa jednim drugom kao budemo neku, ne znam, neki blok da budemo ili trava i trebamo da se kamufliramo i onda drugi treba da ga nađe. Kao prop hunt. Ako vam se to sviđa kao ideja, obavezno bacite like i pišite u komentarima da li želite to da snimamo. Ovdje, ne znam da li može biti iza. Aha. Okej. Da nije ovo dugme, nije dugme. Nije dugme, okej. Ovdje je krevet, da nije ispod kreveta negdje. Okej. Respawn point sad. Molim. Dobro, ne možemo da otvorimo. Ja mislim da je to negdje napolje. Ili je na kući. A ne znam, kuća je velika. Dobro, ovdje nema. Da nije ovdje u ćošku negdje, nije. Ovdje ne. Možda, samo malo. Nije. I ovdje, jest, evo ga. Ne mogu da ga kliknem, evo ga. Level 4. The boat, znači na brodu. Brodić. Ja prvo mislim da je negdje pogodio. Jesam pogodio? Nisam. Ovdje nema. Ovdje ne može da bude. Sve moguće da je negdje u vodi ili je ispod. Da. Nije. Dobro, da vidimo ovdje negdje. Tu nije isto, da nije ovdje.
Ja ću opet da provjerim ovdje sve kod broda, jer moguće da može da bude na njemu. Ipak nije. Ipak nije. Nekim čudom. Gdje bi mogao da bude? Opet ne znam, ali stvarno ne znam. Možda je ovdje kao zakopano blago. Ali ovdje nema ništa. Ovdje nema ništa, tako da ne bi rekao. Nije, nema ništa. Sad ćemo mi ovo sve da istražimo pa ćemo vidjeti. Opet nema, ne znam. Negdje su ga stvarno sakrili. Ali su se baš potrudili da sakrili. Blag je pita gdje je, ne može da se nađe. Stvarno ne znam gdje bi mogli sakriti. Ne znam gdje bi mogao biti, ovdje nema. Jedino... Ne znam. Gdje bi mogao da bude? Daj imam ovu. Da nema neka rupa ovdje, ne znam. Jer nema ga nigdje. Evo ga. Napokon smo našli. Koliko nam je trebalo da nađemo to dugme, to je nerealno. Level 5. Reka. I ja. Da nije negdje ovdje u ćošku. Ovdje ga nema. Nema. Da nije u pećni ovo je ovdje što smo vidjeli. Šta? Nema. Ima ovdje neka pećina. Da ne, samo malo. Da se kroz vodu ne ode negdje. Ne, evo ga. Tu nema, ovdje nema. To nije gore. U ćošku? Nije. Kod cvetića nema. Da nije na drvetu negdje. Nije. Tu nisi.
ćošku negdje, nema. Kako otići u ovu rupu ovdje dole? Nema ovdje, a ovdje? Nema. Nema. Sada razmišljam da nije možda u vodi negdje. A možda i nije. Ko će ga znati? Ovdje nema. Kakvi? Možda jeste ovdje negdje kod trava. Al, ne znam. Nema ovdje. Gdje bi mogao da bude? Tu, nema, ovdje nema znači. Aha! Ima ovdje neka rupa. Neka rupa ovdje ima. Ovdje nema. Ali dalje se ne može doći do toga. Gdje bi mogao da bude? Ovdje isto nema. Da nije na ovom ovdje ostrovu, ali kako sad da se popnemo opet ovdje? Ajde da se mi ubijemo. Tako, opet smo se ustvarili. Ovo sam zapamtio gdje. Ajde klikni se. Dobro. Voda. Veliti vam rijeka. Nema nigdje. Pa ja stvarno ne znam gdje su ga sakrili. Stvarno nemam blage gdje su ga sakrili. Nije na zidu, ovdje na ovoj, eto nema ni na ovoj kao površini ili ti vam platformi. Dugme. Ja ću se fokusirat nekako ovdje gdje su trave, ali dalje to mi je sve uzalud. Stvarno ne znam gdje su mogli da ga staviti. Pošto može da bude i ovaka od ovog kamena, može biti dugme, da nije možda ovdje negdje, ali video bi se bre. Ovdje ćemo da zaustavimo ovu prvu epizodu Find the Button, znači ne možemo da ga nađemo. To jest ne mogu da ga nađem, ja blage ne znam gdje bi mogao onda bude. Znači ja sam pretražio sve, ama baš sve. I dalje ga nema. Obavezno bacite like, subscribe se na kanal i pažljivo gledajte baš ovu mapu. Da li ste možda vidjeli to dugme negdje ili uočili? I ako jeste, samo napišite u komentarima gdje. A mi se vidimo u idućoj epizodi. Ćao!